Promatrajući stoga našu temu, mi primjećujemo da čudesno rođenje našeg gospodina Isusa, savršenog, neokaljanog, od nesavršene majke, nije bilo suprotno uobičajenoj proceduri stvoriteljevih priprema, nego u potpunom skladu s njima. Mi jednako tako uviđamo da je otac Adam bio rođen kao savršeno biće zato što je bio rođen od Boga. Iako je njegova majka, dakle zemlja, i dalje bila nesavršena izuzev posebno pripremljenog Edenskog vrta. Biblijsko jamstvo stoga da je naš gospodin imao predljudsko postojanje, životni princip kojega je bio premješten u Marijinu utrobu i rođen od nje, svet, je izobilno jamstvo da je on bio, kao što isti biblijski tekstovi objavljuju, svet, besprijekoran, čist, odvojen od grešnika. Upravo nam je takav trebao ili bio je prikladan potrebama našeg slučaja, takav kakav je mogao biti prihvaćen od pravde kao naša otkupna cijena i tako postavši veliki svećenik ljudskog roda u stvarima koje se odnose na Boga, bio bi u stanju sažalijevati slabe i opterećene, budući je bio taknut sa osjećajem ljudskih slabosti kada je sam samilosno uzeo naše bolesti. Evanđelje po Mateju, 8. poglavlje, 16. i 17. redak i Hebrejima 7.26. Mi sada prelazimo na razmatranje toga kako je stoga mogao biti bez grijeha, no ipak postati poput svoje braće. Peta studija. Posrednik pomirenja postao poput svoje braće i suosjeća s našim slabostima. Uvod. Tko su njegova braća? U čemu se je sastojala sličnost? Kako je on bio iskušan u svemu, ipak bez grijeha? Kušnje u pustinji, njihova sličnost našima, od kojih bi neke, ako je moguće, zavele i izabrane. U kojem je smislu naš gospodin postao savršen kroz patnje? Premda je sin naučio se je poslušnosti. Kako je bio poslan u obličju grešnoga tijela? Ipak bez grijeha. Uzeo naše nemoći. Kako on suosjeća? Tematski redak. Zato je trebalo da bude u svemu sličan braći, da bude milosrdan i vjeran veliki svećenik pred Bogom, da okaje grijehe naroda. Hebrejima 2.17. Dva popularna, ali suprotstavljena pravca razmišljanja dodiruju se i sukobljavaju u odnosu na sve različite biblijske izjave koje objavljuju odnos našeg gospodina prema čovječanstvu. I treći, ili pravac istine, sam je u stanju ili pomiriti različite tekstove ili da zadovolji posvećeni razum. Jedna od dvije lažne, ali popularne teorije tvrdi da je naš gospodin Isus bio svemogući Bog Jehova, koji se je samo obukao u ljudsko tijelo, bez da uistinu ima stvarnu osjetljivost na ljudske kušnje, iskušenja i okruženja. Druga teorija tvrdi da je on bio samo grešan čovjek, sudionik u nedostacima naše rase, baš kao i drugi, ali da je bio uspješniji od drugih u borbi sa i odupiranju impulsima grijeha. Mi nastojimo pokazati da su obje ove teorije pogrešne i da istina leži u sredini, u činjenici da je Logos koji je bio u obličju Božjem, duhovno biće, kada je tijelom postao bio stvarno čovjek, čovjek Krist Isus, ali odvojen od grešnika, savršen čovjek, pripremljen da bude odgovarajućom cijenom za prvog savršenog čovjeka, čiji je pad umiješao i našu rasu i čije otkupljenje također uključuje rasu. Stoga je ispravno u tom pogledu istražiti u nastojanju da ustanovimo ispravno biblijsko gledište o temi različite retke koji su bili iskrivljeni i zloupotrebljeni kako bi se dokazalo da je naš gospodin bio okaljan i podložan istim slabostima koje ima pala rasa. Mi smatramo da ako je on bio u tom stanju, da je onda bilo nemoguće za njega
kao što je nemoguće za nas, držati apsolutno i savršeno svako obilježje božanskog zakona. Božanski je zakon puna mjera savršene čovjekove sposobnosti i preko je mjere i sposobnosti bilo kojeg čovjeka koji nije savršen. Stoga sama činjenica da u našem gospodinu nije bilo grijeha, sama činjenica da je bio po volji ocu i prihvaćen kao žrtva za grijeh, kao otkupna cijena za Adama i rasu izgubljenu u njemu, neizravno dokazuje njegovo savršenstvo, kako mi držimo da Sveto pismo posvuda naučava. Međutim, braća našeg gospodina nisu bila bezgrešna, nisu bili odvojeni od grešnika. Kako je stoga on mogao postati poput svoje braće, no ipak biti odvojen od grešnika? Odgovor na to pitanje nalazimo u priznavanju činjenice da svijet čovječanstva, grešnici općenito, nisu oni na koje se ovdje ukazuje kao njegovu braću. Čovjek Adam je doista bio sin Boži kod svog stvaranja i sve do vremena svog prijestupa, Luka 3.38, ali nakon toga ne. I svi od njegove rase biblijski su nazvani djeca gnjeva, Efežanima 2.3. Jedino su oni koji su umaknuli osudi koja je na svijetu i koji su se vratili u sklad s Bogom kroz Krista, biblijski ovlašteni smatrati se sinovima Božim. Ivan 1.12. Naš gospodin o drugima objavljuje: vi ste od svog oca đavla i želite činiti požude s oca svoga. Ivan 8.44. Naš gospodin Isus nikada se nije ubrajao među đavlovu djecu, niti kao jedan od djece gnjeva, nego je objavio da je on od Boga izašao i došao. Niti je on priznao kao svoju braću bilo koga od onih koji su još uvijek bili djeca gnjeva. Jedini koji su priznati kao gospodinova braća su oni koji su se, umaknuvši osudi koja je na svijetu, približili ocu kroz Kristovu krv i koji su primili posinjenje u Božju obitelj i obećanje potpunog posinjenja kod uspostave kraljevstva. Rimljanima 8. poglavlje 15. i 23. redak i Galačanima 4.5. Zbog toga što su oni opravdani, smatra ih se oslobođenima od adamske krivnje i uračunata im je pravednost kroz Kristovu krv. U bilo kojem smislu riječi, oni su poput našeg gospodina Isusa, njegova braća, na sličnoj osnovi božanske naklonosti i odvojenosti od svijeta. O posvećenima iz te klase naš gospodin kaže: oni nisu od svijeta kao što ni ja nisam od svijeta. Ja sam vas izabrao iz svijeta. Ivan 15.19 i 17.16. Sa tog se stajališta lako može vidjeti da je naš gospodin postao poput svoje braće. Točno, u svakoj pojedinosti. Ne da su ta braća bila u tom stanju u vrijeme kada je on ponizio sam sebe i postao tijelom, on nije imao braće u to vrijeme, izuzev što je Bog bio predvidio tu klasu, Efežanima 1. poglavlje 5. i 11. redak i Rimljanima 8.29. Međutim, božanska je priprema bila takva da je Bog predvidio da on može biti pravedan i istovremeno opravdavati one od grešne rase koji su prihvatili božansku milost kroz Krista i čiji grijesi su zbog toga ili pokriveni, nisu im bili uračunati, nego su bili uračunati onome koji je u svome tijelu grijehe naše ponio na drvo. Bog je predodredio, predvidio svoju namjeru da pozove van evanđelsku crkvu da budu sunasljednici s Isusom Kristom, našim gospodinom, nasljedstva koje je neraspadljivo, neokaljano i koje ne prolazi, sačuvano na nebu. I s obzirom na taj unaprijed pripremljeni plan, se sve one koji će sačinjavati tu klasu unaprijed nazivalo kroz proroke braćom Kristovom. Naš je gospodin proročanski predstavljen kako kaže ocu: govorit ću ime tvoje braći svojoj i usred skupštine hvalit ću te. Psalam 22. 22. stih i Hebrejima 2.12.
Budući je to bio božanski program da naš gospodin ne bude samo otkupitelj svijeta, nego također i obrazac za braću koji će biti njegovim sunasljednicima, prema tome i izvršavanju tog božanskog programa bilo je prikladno da on postane poput svoje braće u svim svojim kušnjama i iskustvima. Koji je u svemu iskušan kao i mi, osim grijeha? Hebrejima 4.15. Treba zapaziti da ova izjava ne kaže da je naš gospodin bio iskušan u svemu kao što je svijet iskušan, nego da je iskušan kao i mi, njegovi sljedbenici. On nije bio iskušan na liniji izopačenih želja za grešnim stvarima primljenih po nasljedstvu od zemaljskih roditelja, nego budući da je bio svet, nedužan, neokaljan i odvojen od grešnika, on je bio iskušan po istim crtama kao i njegovi sljedbenici ovog evanđelskog doba, koji ne hode po tijelu, nego po duhu i koje se sudi ne po slabostima njihovog tijela, nego po duhu njihovih umova prema novim voljama, novim srcima. Rimljanima 8.4, 2. Korinčanima 5.16 i Ivan 8.15. To se veoma jasno vidi u povezanosti sa kušnjama koje je naš gospodin imao u pustinji, koje su uslijedile odmah po njegovom posvećenju i krštenju na Jordanu. Matej 4. Poglavlje 1. do 11. redak. Pod broj 1. Prva je bila Sotonina sugestija da iskoristi božansku moć koju je upravo bio primio na Jordanu, služeći svojim vlastitim potrebama, pretvarajući kamenje u kruh. To iskušenje ni u kojoj mjeri nije bilo sljedivo nasljedstvu ili nesavršenosti. Naš je gospodin 40 dana postio, proučavajući božanski plan, nastojeći utvrditi pod prosvjetljujućim utjecajem Svetog Duha, kojeg je upravo bio primio, koji bi bio ispravan pravac u životu, da ispuni veliki zadatak zbog kojeg je došao u svijet, naime, otkupljenje svijeta. Prijedlog da upotrijebi duhovnu moć koja mu je bila povjerena i za koju je shvaćao da ju posjeduje, da posluži potrebama svog tijela, bio je na prvu razuman. Međutim, naš je gospodin odmah uočio da bi korištenje tog svog duhovnog dara bilo pogrešno, da bi to bilo njegovom zloupotrebom, za koje korištenje nije bio namijenjen. I on je stoga odbacio sugestiju, rekavši: stoji pisano, čovjek ne živi samo o kruhu, nego o svakoj riječi što dolaze iz usta Božih. Gospodinova braća ponekada imaju slična iskušenja od protivnika. Sugestije da koriste duhovne darove za unapređivanje materijalnih interesa. Prijedlozi te vrste su podmukli i kanali su kroz koje je Božji posvećeni narod nerijetko zaveden od protivnika u sve veću i veću zloupotrebu božanskih blagoslova.